Grad Velika Gorica danas je dodijelio 50 stipendija srednjoškolcima i studentima sa svog područja. Stipendisti će ih primati tijekom cijele školske, odnosno akademske godine. Učenici će mjesečno primati 500, a studenti 1000 kuna. Drago mi je jer su prepoznali moja natjecanja i pohađanja još glazbene škole i to će doprinositi mojem budžetu, obitelji i pomoći će mi u daljnjem školovanju. Antun je i mladi glazbenik koji svira violinu i klavir. Zajedno sa gimnazijom pohađam i glazbenu školu Franje Lučića u Gorici, i bio sam na mnogim županijskim natjecanjima što mi je donijelo mnogo bodova za stipendiju. Jedan od najponosnijih Velikogoričana danas je bio Nežmi Ziju, njegova kćer, studentica 2. godine medicine. Našla se među stipendistima. Strašno sam zadovoljan i strašno sam sretan da je ona uspjela to dobiti i inače je jako dobar đak. Sa 5.0 završila gimnaziju i sad završila 1. godinu sestrinstvo, odnosno ona za sestrinstvo ide, završila sa 4.0 i jako sam ponosan na nju. Svoju stipendiju danas je primila i još jedna buduća liječnica, Barbara Goršeta, studentica 3. godine medicinskog fakulteta. Stipendija mi zapravo puno znači zato što tijekom svog studiranja nemam baš puno vremena za posao i stipendija će mi uvelike pomoći da svo vrijeme utrošim na to da se posvetim faksu što više. I stipendija zapravo je nama dokaz da ljudi cijene to što mi ulažemo u sebe i trudimo se da bi postigli nešto. Na šta ćeš potrošiti stipendiju? Pa stipendiju ću potrošiti, mislim, imamo jako skupe knjige, prvenstveno na to, a onda dalje, ne znam, možda na neko putovanje i već će se naći nešto. Zamjenik gradonačelnika Krešimir Ačkar najavio je uvođenje novog fonda iz kojeg će se isplaćivati jednokratne pomoći studentima. Govorimo o jednokratnoj pomoći kojime iznos može biti znači do 2000 kuna. Također povjerenstvo će na temelju kriterija koji su dosta, moramo priznati, strogi i zahtjevni odlučiti i kome će pripasti te pomoći. Mogu se prijavljivati za tu pomoć tijekom cijele godine. I učenici koji se školuju u strukovnim školama za deficitarna zanimanja danas su dobili svoje stipendije. Već je poznata činjenica da smo mi uistinu drugi grad u Republici Hrvatskoj po ulaganju u obrazovanje, tako da ovo je jedna od bitnijih stvari uz besplatne udžbenike i radne bilježnice koje činimo prema našim učenicima. Želimo ulagati u budućnost, a posebice u ovo vrijeme kada nam se javljaju naši velikogorički obrtnici da imaju problem sa kvalitetnom i adekvatnom kompetentnom radnom snagom. Ove godine povećan je i broj stipendista koji su svoje stipendije dobili zahvaljujući izvrsnosti. Po toj osnovi dodijeljene su 32 stipendije. Iz grada su najavili povećanje broja stipendija u idućoj školskoj, odnosno akademskoj godini.